Astržnice u studio. Razgovaram sa zamjenicom guvernera HNB-a Sandrom Švaljek, osobom koja kreira odluke koje se onda reflektiraju na jedan način i na tržnici. Dobar dan, dobrodošli, gospođo Švaljek. Kad kažem kreira odluke, onda mislim na obvezu zapravo zakonsku HNB-a da brine o stabilnosti cijena i inflaciji. Što ste vi u HNB-u do sada učinili ili što planirate da mi ne dođemo sutra do dvocifrene tu brojke? Za početak, dobar dan i vama i našim gledateljima. Da, nakon prilično vremena opet se suočavamo sa porastom cijena koji je trenutačno i više nego umjeren. Znači, imali smo prošli mjesec u Hrvatskoj rast cijena 6,2%. Znam da naši građani imaju osjećaj da su cijene porasle i više. Naravno, kada se gledaju ove cijene nekih dobara koje kupujemo svakodnevno, dobara niže vrijednosti, onda doista možemo imati taj osjećaj. Međutim, na cjelokupnom skupu cijena koje se redovno prate, to je za sada 6,2%, vidjet ćemo, nemamo još podataka za ožujak, travanj. Znamo što se dogodilo u travnju. Imali smo porast cijena plina, porast cijena električne energije će se također dogoditi, tako da u tom samo jednom mjesecu bi cijene mogle porasti za 1% u odnosu na prethodni mjesec. To su već stope inflacije oko kojih vlada određena zabrinutost. U pravu ste, Hrvatska narodna banka ima u svom mandatu kao primarni cilj stabilnost cijena, očuvanje stabilnosti cijena, i mi tom cilju doista jesmo posvećeni. Međutim, naravno da moramo voditi računa o tome koji su uzroci inflacije, koji su uzroci tog porasta cijena, hoće li oni biti privremenog ili trajnog karaktera, hoće li trajati cijelu godinu i možda i preko toga, i onda u ovisnosti podešavamo naše monetarne politike. Trenutačno imamo uglavnom uvezenu inflaciju. Zbog toga je itekako važno da održavamo tečaj stabilnim, i to je i naš primarni instrument za održavanje stabilnosti cijena. I ako ste pratili vi, naši gledatelji, onda znate da smo u ovom mjesecu, odnosno u ožujku, imali dvije devizne intervencije. Znači, spriječili smo daljnji porast tečaja, znači deprecijaciju tečaja, i time smo dali određeni doprinos stabilnosti cijena, odnosno spriječili da se još u većoj mjeri te i uvozne cijene ne preliju na domaće cijene. Koliko je to novca u pitanju koje je HNB utrošio na to do sada, recimo u ovoj godini? U ovoj godini oko 300 milijuna eura. Međutim, u nastavku godine, kao što znamo, slijedi turistička sezona, imat ćemo očito povećani priljev sredstava iz EU fondova, tako da očekujemo da će tečaj početi se kretati u drugom smjeru, i to već vidimo i ovog mjeseca. Znači, tečaj se spustio negdje praktički na razinu onog tečaja koji očekujemo kao fiksni tečaj konverzije prilikom ulaska u eurozonu, znači tu negdje blizu 7,54, 7,55, znači tu se tečaj stabilizirao, i mislim da je to jako važna poruka građanima. Znači, ne trebate strahovati, tečaj je stabilan, ne trebate juriti u mjenjačnice ili banke mijenjati kune. Znači, to je sigurno nešto što doprinosi i općem osjećaju stabilnosti, ali svakako i stabilnosti cijena. Dobro, kažete čekamo ove podatke i za ožujak, pa onda tek i za travanj. Vlada će izaći sa svojim projekcijama u smislu ovih obveza u konvergenciji za koji tjedan ili iza Uskrsa negdje, ali koje su vaše procjene i očekivanja što se inflacije tiče za ta dva mjeseca, i koja je točka onda kad biste opet trebali intervenirati u tečaj, ili ćete možda razmišljati o tome da intervenirate i u kamate? Ovako, mi već imamo procijenjenu stopu inflacije za eurozonu za treći mjesec, ona iznosi 7,5%. To je veliki dodatni skok inflacije između veljače i ožujka. Ne znamo još koliko će iznositi inflacija u Hrvatskoj. Znamo da je vlada donijela ovaj paket mjera za suzbijanje porasta cijena, pa je taj paket već imao određenog učinka i u ožujku, tako da možda rast cijena u Hrvatskoj ne bude na toj razini kao u eurozoni, ali bit će vjerojatno tu negdje. Znači, mi dobar dio tog rasta cijena uvozimo, samo vrlo mali dio je kreiran
u Hrvatskoj. Za četvrti mjesec isto očekujemo dodatni porast cijena, rekla sam već iz poznatih razloga. U šestom mjesecu bit će objavljeno izvješće o konvergenciji i tu ćemo vidjeti je li Hrvatska ostvarila onaj inflacijski kriterij konvergencije za ulazak u eurozonu. Mi vjerujemo i za sada smo doista čvrsto uvjereni to da ćemo mi taj uvjet za ulazak u eurozonu ispuniti. A već sada vidimo da je porast cijena u Hrvatskoj negdje između prosjeka za eurozonu i zemlje Europske unije, znači 27 zemalja Europske unije. Znači Hrvatska ni po čemu ne odudara od prosjeka Europske unije, što zapravo znači da mi naše cijene držimo pod kontrolom i da one uglavnom rastu pod utjecajem tih uvoznih faktora. A koji su uopće vama instrumenti na raspolaganju za obuzdavanje inflacije, odnosno za stabilnost cijena, pogotovo što sada dolaze ocjene kako središnje banke moraju mijenjati tu svoju politiku kako su imale od 70-ih godina ili od kad već prema? Imale su, recimo, od velike svjetske krize, odnosno od krize koja je nastupila 2011. 12. godine, vrlo akomodativnu, odnosno ekspanzivnu monetarnu politiku i sada sa oporavkom nakon ovog snažnog pada potaknutog lockdownom, došle su naznake da bi se ta monetarna politika mogla trebala zapravo normalizirati, odnosno da bi se trebala vratiti na onu monetarnu politiku u kojoj, ako ništa drugo, su kamatne stope nešto veće, pa i u eurozoni kada bi se odlijepile od negativnih, odnosno od nulte stope kao ključna kamatna stopa. Međutim, situacija koju danas imamo je jako opterećena neizvjesnostima. Invazija u Ukrajini ima itekako snažan utjecaj i na trenutna gospodarska kretanja i na očekivanje u pogledu gospodarskih kretanja i to svakako utječe na promjene u razmišljanju u pogledu potrebne monetarne politike u budućnosti. I ako pogledamo signale koje šalje Europska središnja banka je da ići će se prema postupnoj normalizaciji, ići će se prema završavanju programa otkupa vrijednosnih papira. A što se tiče normalizacije kamatnih stopa, odnosno potencijalnog povećanja kamatnih stopa, to se ostavlja za neko kasnije vrijeme i bit će ovisno o podacima koji će u međuvremenu pristizati. Znači, zbog velikih neizvjesnosti središnje banke odgađaju svoje odluke u pogledu ključnih kamatnih stopa. Tu prije svega govorim o Europskoj središnjoj banci. Biće drugačija situacija u Americi. Fed će vjerojatno puno prije nastaviti sa podizanjem svojih kamatnih stopa, smanjivati svoju bilancu, zato jer jednostavno ima drugačiju ekonomsku situaciju. Znači, puno brže se Amerika oporavila nakon pandemije, puno brže se nezaposleno smanjila na povijesno niske razine. Znači, oni su ušli u ekspanzivnu fazu ciklusa i imaju doista potrebe da zaoštravaju monetarnu politiku. U Europi je drugačije, a između ostalog je i drugačije zbog toga što je Europa puno ovisnija o energiji, o uvozu energije, prije svega plina iz Rusije, i ta ovisnost o uvozu plina iz Rusije bi mogla utjecati i na odgađanje izlaska iz recesije, odnosno mi smo već izašli iz recesije, ali mogla bi utjecati na pad potražnje, na povećanje cijena, prije svega pod utjecajem rasta cijena energije, i tu će ECB najvjerojatnije biti jako oprezan sa nastavkom normalizacije monetarne politike. Dobro, drugim riječima, ne trebamo strahovati onda od rasta kamata, mislim onda i na kredite posljedično. Nekom roku, kratkoročno, srednjoročno? Do rasta kamata će najvjerojatnije doći, samo teško je sada reći kada, teško je vidjeti taj trenutak, jer ovisi o jako puno toga. Kao što sam rekla, neizvjesnosti, pad pouzdanja, sve se to može odraziti na pad
potražnje, može ugroziti ove predviđene stope rasta da ne budu onakve kakve su se ranije očekivale, i u takvoj situaciji sigurno da ta normalizacija monetarne politike neće biti tako skoro, odnosno da će se možda nešto odgoditi. Ali prema onome što do sad znamo, što bi se rekli, do kraja godine to bi, ako ostane ovako, bilo neminovno, ili? Da, najavljene su dodatne sankcije prema Rusiji. Najavljeno je da Europska unija više ne samo da neće kupovati ugljen iz Rusije, nego i plin. Radi se o vrlo velikim iznosima. Znači, kad pogledate ugljena se dnevno iz Rusije kupuje za 15 milijuna eura. Plina se, za razliku od toga, kupuje za 850 milijuna eura. Ovisnost Europe o ruskom plinu je 150 kubnih kilometara godišnje. I Europa se brzo sad prilagođava, odnosno ide na onaj program Repower Europe, znači mijenja svoju energetsku strategiju, međutim, to će se teško dogoditi preko noći. Što znači da će se dogoditi jedna od dvije stvari. Ili će se pod utjecajem takvih sankcija, ako se o tome Europa dogovori, doći ili do porasta cijena energije, što će se naravno ugrađivati u sve ostale cijene, ili do nestašica energije, što će značiti zapravo čak potencijalno i bitno niže stope rasta, da ne kažem mogući ulazak u recesiju, ili će se dogoditi neka od kombinacija toga. U takvim uvjetima vrlo je teško govoriti o bitnom zaoštravanju monetarne politike, i toga je ECB itekako svjestan, i vidimo zapravo signale o tome da će monetarna politika ECB-a biti fleksibilna, da će se ravnati prema podacima kako oni stižu, prema ekonomske situacije, kako se ona bude razvijala. Dobro, to kibidabi, kako bude, ali ako ostane ovako u ovim okolnostima s tolikom inflacijom, da se ne pogorša stanje, je li onda neminovno dizanje kamata, odnosno rast kamata po kreditima građana i poduzećima? Vidjeli smo da je prve akcije za suzbijanje inflacije su došle iz fiskalne sfere. To je opravdano u ovim uvjetima kakvi jesu. Znači, mi imamo s jedne strane dizanje cijena, s druge strane potencijalni pad potražnje. Znači, u takvim uvjetima nema dovoljno razloga za zaoštravanje monetarne politike. Zbog toga je prva na redu ipak bila fiskalna politika, jer se radilo o pojedinačnim cijenama, o uvoznim pojedinačnim cijenama, znači prije svega o cijenama energije. One su se naravno ugrađivale u sve ostale cijene, ali takav uzrok porasta cijena, i to više pod utjecajem ponude, odnosno pucanja lanaca ponude, opskrbe i svega onoga što se događalo na strani ponude, prva je na redu bila fiskalna politika. Fiskalna politika ima još manevarskog prostora za dodatno prilagođavanje ovakvoj situaciji, a monetarna politika će doći na red ako dođe do porasta potražnje, do ugrađivanja inflacijskih očekivanja u plaće. To se još uvijek ne događa, niti u Hrvatskoj, niti u Europskoj uniji. Zanimljivo ovo što ste rekli. Malo prije je bio bivši ministar financija Boris Lalovac. On kaže da su te mjere fiskalne politike već potrošene praktički i da sada treba djelovati s vaše strane. Citirao je tu zakon koji kaže da vi ste ti koji ste zaduženi za obuzdavanje inflacije, i ja ga pitam sad onda što bi oni trebali napraviti kao vi u HNB-u. On kaže ne bi ja išao u to. Da. Oni imaju velike plaće i znaju šta trebaju, ali neka jasno kažu građanima imaju li i kakve instrumente i što će napraviti, ili ako ih nemaju, neka kažu da ih nemaju. Kao što sam rekla, ova situacija zahtijeva dvokorak fiskalne i monetarne politike. Još uvijek u sferi fiskalne politike postoje instrumenti koji nisu potrošeni, koji nisu upogonjeni. U domeni trošarina se još nije dogodila neka bitna promjena. Tako da još uvijek tu ima prostora. Osim toga, ima prostora za dodatne transfere za one koji su osobito pogođeni. Znači, koji su, imaju velike izdatke za energiju ili vrlo niske dohotke i tako dalje. A nakon toga, naravno, dolazi i monetarna politika, i monetarna politika uvijek ima svoje alate. Dobro, ajde, recite nam neke. Čuli smo ovo prije da ste potrošili 300 milijuna eura za tečaj.
a onda je to pitanje kamata, što još? Kamata u hrvatskim uvjetima nije instrument. Znači, mi kamatne stope možemo podizati, no to bi imalo relativno male efekte. Znači, naš glavni instrument je tečaj. Rekla sam na početku, pod utjecajem sezone, znači priljeva deviza, mi očekujemo aprecijaciju tečaja, to će se sigurno dogoditi, nema potrebe da djelujemo s te strane. Naravno, kad bi došlo pod bilo kojim uvjetima do deprecijacije, mi bi djelovali kao i do sada. Dobro, to znači je poruka građanima da vi imate instrumente i da ćete ih upotrijebiti ako bude trebalo, ali nije još vrijeme. Da. Znači, mi procjenjujemo ekonomsku situaciju i djelujemo kad situacija to zatraži. Dobro, koja je to točka ili postotak inflacije u kojem vi kažete to trebamo mi sad raditi? Onda upitna je stabilnost cijena ili uopće naša uloga u tome? Ne, definirano. Vidite da niti Europska središnja banka, pa niti FED nemaju definirane. Oni imaju svoju ciljanu stopu inflacije, međutim, evo, inflacija u Europskoj uniji, odnosno u eurozoni, 7,5% i za sada je Europska središnja banka djelovala samo smanjenjem otkupa vrijednosnih papira. Mi smo naš program otkupa davno prestali koristiti. Znači, puno prije Europske središnje banke koristili smo ga za vrijeme lockdowna na početku pandemije. Dobro, sve to vezano uz euro je još zanimljivije s obzirom na to da mi smo u čekaonici za euro i trebali bismo ga usvojiti kao valutu prvog. Rekli ste ranije da to mislite neće biti ugroženo s obzirom na prosjek inflacije, pa i onaj kriterij da u one tri najbolje ili najgore kako ide već. Da, tri zemlje koje su best performeri, najbolje u pogledu stope inflacije, plus 1,5% bod. Kada se sad pogledaju te tri zemlje sa najnižom inflacijom i doda 1,5% bod, Hrvatska zadovoljava taj kriterij, tim više što Europska komisija ima mogućnost isključiti iz tog izračuna one zemlje koje snažno odudaraju od prosjeka Europske unije i to će se vjerojatno dogoditi i ovaj puta. Moramo biti strpljivi, pričekati još podatke za 2 mjeseca. Znači, taj inflacijski kriteriji će se određivati u odnosu na kretanje cijena od 1. svibnja 2001. do kraja travnja 2022. godine. Znači, moramo još pričekati podatke i za ožujak i za travanj i tek tada ćemo moći reći da smo 100% sigurni. No, prema svemu sudeći, iznimno je velika vjerojatnost da ćemo zadovoljiti te kriterije. Spomenuli ste više puta Europsku središnju banku. Jel to znači da već sad praktički jedino što možemo očekivati u smislu mjera ili nečega je već tamo, a ne više ovdje u HNB-u, odnosno još je kratki period u kojem možete djelovati, evo, preko tečaja, kažete, kamate i onako ne bi imali nekog efekta? Pa, mi smo na neki način već u eurozoni, znači Hrvatska je ušla u bankovnu uniju, to smo dobro i naučili sada kada je bila ova kriza sa Sberbankom, znači tu su se uključile europske institucije i Europska središnja banka i Single Resolution Board, znači jedinstveni sanacijski mehanizam. Malo smo provježbali već što to znači surađivati sa europskim institucijama kada se radi o jednoj tako teškoj situaciji i vidimo da je ta vježba izuzetno dobro prošla, djelovalo se brzo i ja bih rekla na zadovoljstvo svih. A u dijelu monetarne politike još nismo ušli u eurozonu, ući ćemo sa 1. siječnjem 2023. godine, ja se nadam, i onda ćemo sudjelovati u oblikovanju europske monetarne politike, odnosno monetarne politike eurozone. To ne znači da ćemo opet biti bez alata. Znači, mi ćemo sudjelovati u kreiranju te politike, sudjelovat ćemo u izradi makroekonomskih projekcija temeljem kojih se onda vodi monetarna politika i suodlučivati o monetarnoj politici. Jednog dana kad se odluči o monetarnoj politici, mi ćemo provoditi monetarne operacije. Znači, taj dio će i dalje ostati kod nas. Znači, naš glas tamo biti jednako vrijedan. Hoću reći, nećemo biti na repu. Kad kažete da sad ono, jedan od instrumenata glavnih je utjecaj na tečaj, toga više
više neće biti jer nećemo mi više imati našu valutu. Jel? Da, ali mi ćemo tada primjenjivati cjelokupni instrumentari Europske središnje banke i to će jednako djelovati na novčanu masu kao i naše sadašnje mjere. I sad zaključno, rekli ste da mislite da ima još prostora u fiskalnoj politici za obuzdavanje inflacije, a da vi onda nastupate na scenu ako se to ne dogodi. Kako ocjenjujete onda sad ove mjere i njihov uspjeh? Puno pričamo o tim svim poskupljenjima i očekivalo se da će na neki način pomoći ovo snižavanje stopa PDV-a, međutim svjedoci smo da se to nije dogodilo. Potrošačke udruge zazivaju državni inspektora da nešto učini, kaže mi bivši ministar financija, da država mora uvesti neki kontrolni mehanizam da bi spriječila to da se u ovoj situaciji zapravo ne ostvaruju ekstra profiti, jer svak sad tu diže cijene koliko misli da treba. Gađaju se sa 10, 20, 30, 50%, nikom nije jasno zašto. Nije sve toliko poskupjelo što im je ulazni trošak. Ja nisam u poziciji da ocjenjujem vladine mjere i fiskalnu politiku, no ono što mogu reći je da je Hrvatska primijenila mjere slične onima kakve su primijenile i druge zemlje članice Europske unije i zapravo da ih je primijenila u jednom dosta intenzivnom iznosu, znači radi se o redu veličine 1% bruto domaćeg proizvoda. Ono što mi sad znamo je što svako od nas vidi kada ode u trgovinu. Međutim, kako nemamo podataka za cijene u ožujku, a da ne kažem da nemamo niti podatak za kretanje cijena u travnju, mi ne možemo sa sigurnošću reći kako su se cijene kretale, a još sa manje sigurnosti možemo reći kako bi se kretale da tog paketa nije bilo. Znači, moramo biti svjesni. Suočeni smo sa izrazito velikim poremećajima u našem okruženju. Rat, lanci nabave koji su popucali, velike neizvjesnosti, sankcije, sve to skupa ima itekakvog utjecaja ne samo na gospodarski rast, možda u tom dijelu ima i manje utjecaja, ali u svakom slučaju na cijene, prije svega pod utjecajem cijene energenata. I to je u svakom slučaju izvan našeg domašaja. Cijene energenata se određuje negdje drugdje. Ali je li i u čijem domašaju to da kad snižiš neka davanja kao što je stopa PDV-a za 8 postotnih bodova ili za 20, da se to ne prelije, odnosno da to ljudi ne osjete ni na koji način ili da dižu cijene u besvijest? Je li to sad na samo zakon tržišta, kao što je bilo rečeno kad bude uvođen euro, kad je gospodin Vujčić rekao da se ide kupiti gdje je jeftinije? Mislim, to mi je rekao i Zdravko Marić sad u ovoj situaciji, da ljudi gledaju gdje je jeftinije. Ili tu postoje neki mehanizmi, neke crne liste, ne znam što ne. U takvim slučajevima nema crnih lista, dakle mi imamo jednu mjeru, ta mjera je rasteretila poduzetnike i očekivalo se određeno preljevanje te mjere u kretanje cijena. Mi ne znamo što bi bilo da te mjere nije bilo, možda bi cijene rasle i više. Osim toga, ono što mi znamo kao ekonomisti je da postoji dio potražnje koja je jako neelastična u odnosu na cijene. Mi ćemo kupiti kruh, bila cijena ovakva ili onakva, mlijeko isto tako, i to trgovci jako dobro znaju. Znači, tamo gdje dođe do smanjenja stope PDV-a, a potražnja je jako neelastična, znači ona u količini ostaje gdje je bila, neovisno o kretanju cijena, tu se teže može očekivati smanjenje cijena pod utjecajem smanjenja stope PDV-a. Međutim, da tog smanjenja nije bilo, možda bi imali veći porast cijena i tu ulazimo u sferu špekulacije. I onda nek bude kila kruha 15 kuna, ko što najavljaju. Pa ne, mislim da to ne bi trebalo biti, ne bi smjelo biti. Mislim da i mi smo svjesni da je vlada donijela određene mjere i da ih je donijela sa namjerom da mi participiramo u koristima od tih mjera, a ne da isključivo participiraju, ne znam, trgovci ili proizvođači. Dobro, gospođo Švalje, hvala vam lijepa što ste bili gošća Njen studija Živ. Hvala i vama.